Dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu kanala Zaboravljena istina. Danas većina kršćanskog svijeta obilježava blagdan Svetog Stjepana, prvog mučenika. 26.12. se tradicionalno uzima kao datum njegovog svetkovanja. No, idemo za ovaj datum ili za ovo razdoblje općenito u kojem se nalazimo usmjeriti naš pogled na junaka tog datuma, a to je Stjepan prvog mučenik. Idemo pokušati izvući neke lekcije iz njegovog života, konkretno iz njegove smrti, iz njegovog ponašanja, da bi vidjeli što je poruka za nas danas. Najbolje to možemo vidjeti, naravno, direktno u Božjoj riječi. Da vas podsjetimo prije svega toga o čemu se tu događalo. Svi znamo da je Stjepan bio jedan od prvih đakona koji su bili izabrani nakon što su apostoli dali tu uputu i zbog svog propovijedanja je upao u nevolje, zato jer je propovijedao Gospoda Isusa Krista. I farizeji i židovi tada su nahuškali narod da ga pogube. I upravo su to i učinili sa Stjepanom, ali ne prije nego je on održao svoj fenomenalni govor. Idemo pogledati kako su se ponašali njegovi protivnici, tko su bili njegovi protivnici i kako se ponašao on i što je zapravo on zastupao. Znači imamo kontrast. S jedne strane Sveti Stjepan koji je zastupao određene stvari, s druge strane njegovi protivnici, farizeji, svećenstvo, odnosno religijske vođe tog vremena. Pa idemo skupa zaroniti u naš tekst. Čitamo Djela apostolska, 6. poglavlje od 8. do 15. stiha. Naglašavat ću važne elemente ovim stihovima, pa dobro slušajte. A Stjepan, pun vjere i sile, činio je u puku velika čudesa i znake. Tada se podigoše neki od onih iz sinagoge zvane sinagoga Libertinaca i Cirenaca i Aleksandrinaca i od onih iz Cilicije i iz Azije, raspravljajući sa Stjepanom. I nisu se mogli oduprijeti mudrosti i duhu kojim je govorio. Tada podmetnuše ljude koji govorahu, čuli smo ga gdje govori i pogrdne riječi protiv Mojsija i Boga. I podjariše puk i starješene i knjižnike, pa pristupiše, uhvatiše ga i odvedoše u vijeće. I namjestiše lažne svjedoke koji govorahu, ovaj čovjek ne prestaje govoriti pogrdne riječi protiv ovoga svetog mjesta i zakona. Da čuli smo ga gdje govori da će ona Isus Nazarećanin razvaliti ovo mjesto i izmijeniti običaje koje nam predade Mojsije. I svi koji su sjedili u vijeću opriješe pogled unj te opaziše da mu je lice kao lice anđela. Kad vidimo ovaj izvještaj, vidimo da nisu baš bili sretni s njim. Stjepan je činio velika čudesa, velike znake i propovijedao Isusa Krista. Međutim, zapazite ovaj stih koji govori i koji nam zapravo daje uvid u čemu je bio problem. Bili su ljubomorni na njega zato jer se nisu mogli oduprijeti, kaže u stihu, mudrosti i duhu kojim je govorio. Što znači nisu imali argumente. Oni su zastupali neke svoje običaje i zastupali su tradiciju svojih otaca. Kao što vidimo u ovim stihovima gdje su podjarili puk da laže. Jer kažu, ovaj čovjek ne prestaje govoriti pogrdne riječi protiv ovog svetog mjesta i zakona i čuli smo ga kako govori da će Isus izmijeniti običaje koje nam predade Mojsije. Znači oni su bili zabrinuti zbog svojih običaja, zbog svoje tradicije, zbog onoga što su njihovi oci u to vrijeme vjerovali. Imajte na umu da većina u to vrijeme nije bila na strani Božjoj. Kad smo kod toga, većina u čitavoj Bibliji nikada zapravo nije bila na strani Božjoj. Zašto bi danas onda bilo drugačije? Tako da su religijski vođe tog vremena nahuškali ljude na Stjepana i tražili da lažu protiv njega. Ali on je bio sasvim miran. On je bio pun duha svetoga i ljudi su to vidjeli zato jer su rekli, zapazite posljednji stih, opaziše da mu je lice kao u anđela. I onda Stjepan počinje svoj fenomenalni govor od Abrahama preko Mojsija i sve do proroka, gdje na kraju optužuje svoje protivnike da su oni jednaki kao njihovi oci. Da su oni jednaki kao njihovi oci po pitanju krvoprolića, po pitanju neposlušnosti Božijem zakonu. Jer kaže u 7. poglavlju, 51. stih, Stjepan sljedeće. Tvrdovrati i neobrezanih srca i ušiju, vi se uvijek opirete Duhu Svetomu kako vaši oci, tako i vi. Znači on ih ovdje optužuje. Optužuje ih da su jednako postupali kao i njihovi oci. I na kraju, zbog tragičnog svršetka njegovog života, vidimo da je to bila stvarno istina. Farizeji i židovi i vjerski vođe toga vremena
nisu voljeli ono što je Stjepan pričao. Stjepan je govorio istinu. Pa idemo zapaziti karakteristike farizeja i karakteristike svećenstva u to vrijeme i Stjepanove karakteristike. Sjetite se da smo rekli da su ovi farizeji unajmili ljude, odnosno podjarili su puk i svjetinu, da laže i da traži Stjepanovo smaknuće. Znači, oni su bili lažljivci. Nadalje, izmišljali su da Stjepan govori protiv zakona. Međutim, vidimo vrlo jasno da Stjepan nikad to nije činio. U 7. poglavlju, 53. stih, kaže Stjepan sljedeće. Vi koji primiste zakon po uredbama anđelskim, a ne održaste ga. Znači, on ih je ukorio, zato jer oni taj zakon nisu držali. Ali su imali dovoljno obraza da ga optuže da ga i on ne drži. Što je naravno apsolutna glupost. Nadalje, zapazite činjenicu da su oni bili zabrinuti zbog svojih običaja, zbog svoje tradicije koje im je navodno predao Mojsije. I to naravno ne odgovara istini. Jer oni su sami neke svoje uredbe stvorili, sami su iznosili neke svoje tradicije da bi opravdali svoj način života i svoje učenje. I tako su držali većinu pod kontrolom. I onda kad se pojavi netko ko govori na temelju Božije riječi, ko ne koristi ništa osim Božije riječi kao što je Stjepan uradio, onda im to ne odgovara. Zvuči poznato, zar ne? Možda i danas imamo sličnu situaciju gdje imamo većinu kršćanskog svijeta koji drži neke svoje običaje, neke svoje propise i onda ljude koji govore samo o Bibliji i koji samo iz Biblije vuku autoritet po pitanju vjere, morala i svega ostaloga, ocrnjavaju i na neki način lažu o njima i krivo govore o njima. Možda čak i progone na neki način, jer su to radili i Izraelci u doba drevnog Izraela sa svim prorocima i nije se ništa promijenilo sve do Isusovog vremena. Danas to ne mora nužno biti progon onako kako mi zamišljamo. To može biti jednostavno ogovaranje, klevetanje, ružno komentiranje i slične stvari. Pogledajmo Stjepanove karakteristike. Vidjeli smo da on bio ispunjen Duhom Svetim, da je činio velika čudesa, velike znake. Pročitajte čitav njegov govor u 7. poglavlju Dijela apostolskih. Kaže vam, to je fenomenalan govor. Možda jedini jači govor ima Isus Krist svojim evanđeljima, ali poslije njega definitivno Stjepan sa svojim govorom, gdje razlaže povijest Izraela, povijest svih proroka i dokazuje svojim protivnicima da a. oni nisu na strani Božjoj, b. oni ne drže Božji zakon i c. oni imaju svoje vlastite običaje, svoju vlastitu tradiciju koja im je važnija od Božje riječi. I zapazite u čitavom Stjepanovom govoru da se ni na koji način ne poziva niti na svoj autoritet navodni, niti na autoritet apostola, niti na neku svoju tradiciju koju su ili apostoli ili on uspostavili. Ne, on samo govori o Božjoj riječi, o povijesti izraelskog naroda koji je zapisan u Božjoj riječi, u tadašnjoj hebrejskoj Bibliji. Zašto bi onda danas bilo ikako drugačije? Zar ne bi zastupnici Božijeg naroda, odnosno oni koji su zastupnici Božiji, iznosili samo Bibliju na vidjelo? Pozivali se isključivo na Bibliju. To je radio Stjepan. To su radili apostol, to je radio Isus Krist. I to bi im trebali mi danas raditi. Stjepan, nadalje vidimo u tekstu dok čitamo, je bio pun ljubavi. Jer kad su ga kamenovali, pročitajte posljednji stih, 60. stih Dijela apostolskih kaže: onda prignu koljena i povika snažnim glasom: Gospodine, ne uzmi im ovo za grijeh. I to rekavši, usnu. Bez obzira što su ga kamenovali, bez obzira što je gledao smrti u lice, on je i dalje imao ljubav prema njima. I bez obzira što su oni bili takvi prema njemu, on je zatražio od Boga da im se to ne uračuna za grijeh. Zato jer ih je ipak na neki način ljubio. Stalo mu je do njihovog spasenja. Dragi gledatelji, mi smo pozvani da budemo jednaki kao on. Da slijedimo primjer Stjepanov. Imamo danas taj blagdan koji se obilježava, ali se sjetimo u biti što to znači. Nemojmo ovo provesti samo u izjedanju, prejedanju, pijanstvima i sličnim stvarima. Sjetimo se što ovo zapravo obilježava. Usmjerimo svoje misli na nebesku stvarnost. Nemojmo biti kao farizeji, držati se slijepo nekih otačkih običaja, ljudske predaje, tradicije, izmišljanja laži, govorenja laži, krivih optužbi, ružnih naziva, ogovaranja, progona itd. itd. Budimo kao Stjepan. Budimo kao Stjepan i pozivajmo se isključivo na Bibliju. Imajmo ljubavi prema našim bližnjima, pa čak i onima koji nas mrze. Govorimo samo o Isusu Kristu i propovijedajmo njegovu istinu.
Budimo ispunjeni Duhom Svetim, a to možemo jedino tako što živimo posvećenim i pravednim životom, držeći Božije zapovjedi onako kako su zapisane u Izlasku 20. poglavlju i slijedimo primjer Stjepanov i primjer svih ostalih apostola. Stjepan je znao za koga živi i za koga umire. Ja sam siguran da jednog dana, kada vidi rezultate svoje smrti, da će biti ponosan na to sve. Koji su bili rezultati njegove smrti? Savao je tada bio prisustvovao njegovom smaknuću. Savao je tada progonio kršćane i upravo nedugo nakon Stjepanovog smaknuća ukazao mu se Isus Krist i dobili smo apostola Pavla, prvaka među svim apostolima, koji je napisao većinu Novog Zavjeta i uradio nevjerojatne stvari. Definitivno, Stjepanova poniznost, Stjepanov duh i njegova smrt su utjecali na to da Pavao se također na neki način obrati. To je jedini razuman zaključak kada pogledamo sekvencu događaja koja je slijedila. Sve imamo u Bibliji. Sve što je zapisano u Bibliji nama je dano za razumijevanje po pitanju spasenja i po pitanju biblijske nauke. Nemojmo ništa dodavati. Stjepan to nije radio, nisu ni ostali apostoli. To su radili samo farizeji i njegovi protivnici. Tako da, budimo kao Stjepan. Slijedimo Božju riječ i neka nam ona bude vodič i svjetlo stazi našoj. Bila ovo još jedna od zaboravljenih istina. Vidimo se u idućem videu.